Neke od ovih žena će proći i višemjesečni program stručnog osposobljavanja. Projekt zajednički provode Udruga Izvor, Osječki volonterski centar i Dom za psihički bolesne odrasle osobe. Namijenjen je dugotrajno nezaposlenima, ženama žrtvama obiteljskog nasilja, pripadnicima nacionalnih manjina, osobama s invaliditetom, građanima starije životne dobi. Provodit će se na području od posebne državne skrbi za stanovnike Tenje, Sarvaša i Klise, jer se pokazalo da u tim naseljima živi najviše siromašnih građana. Trajaće dakle do kraja 6. ili početka 7. mjeseca u okviru čega imamo dakle organizirano jedno dakle predavanje, prolaženje teorije i isto tako je uključena i osigurana praktičnog dijela nastave i osigurana su sredstva za javni prijevoz. Osim stručnog osposobljavanja, projektu je cilj i pokazati važnost samostalnog aktiviranja polaznika i mogućnosti pokretanja vlastitog posla. Riječ je o zanimanjima vrtlar, uzgajatelj voća i povrća, njegovateljica, dadilja i slično. Europska unija financira ovaj projekt sa 75.500 eura, a pokriveni su svi troškovi. Polaznici će se osposobljavati u Osječkom učilištu Janus. Kroz program ono što mi imamo dakle osiguran novac je 15 polaznika, 15 korisnika i korisnica za koje smo osigurali bez dakle naknade, imaju besplatno stručno obrazovanje. Prijave se u Tenjskoj udruzi žena Izvor primaju do ponedjeljka. Europska unija financira projekt kroz IPA 4 program Razvoj ljudskih potencijala, a udruga očekuje i suradnju s lokalnom samoupravom.